prevrnuo se teretni vlak između Škrljeva i Meje. Srećom nema ozlijeđenih, no još se ne zna koliko će dugo pruga prema Rijeci biti zatvorena. Do kraja veljače zbog radova na području Sušačke bolnice i kampusa privremena preregulacija prometa. Županija s 90 tisuća eura pomogla sanaciji šteta od olujnog juga na pomorskom dobru Opatije i Cresa. S 20 tisuća eura nagradila je najbolje inovatore. Rijeka je svoj prvi poraz od kraja kolovoza doživjela od Slaven Belupa i to sa 4 pogotka u vlastitoj mreži na Rujevici. Vrijeme sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Povremena kiša bit će češća u drugom dijelu dana. Teretni vlak pun kukuruza zabio se jutros na pruzi između Škrljeva i Meje u pružno vozilo HŽ Infrastrukture, pri čemu je teretni vlak iskočio iz tračnica. Teretni vlak je prošao kroz kolodvor Meja, iako se tamo trebao zaustaviti iz još neutvrđenih razloga, i naletio je na naše vozilo. Tom prilikom nije nitko ozlijeđen, niti je smrtno stradao. Još uvijek traje istraga i znat će se rezultati, nadam se, uskoro. Nesreća se dogodila u 8 sati i 49 minuta. Na licu mjesta zatekli smo Vladu koji živi u kući pored pruge. Ja sam čuo da nešto svira, sirena gore na gornjoj dio pruge, i kad je taj vlak prošao je dosta neobičajno brzo. I sad, kako sam čuo od ljudi, on je valjda pobro gore na ovoj stanici prije Meji, gdje mu su otkazale kočnice. Kako je prolazio kroz stanicu, on je pobro taj vagon. Teretni vlak prevozio je kukuruz iz Koprivnice u Rijeku. Teška motorna drezina na koju je vlak naletio služi za održavanje željezničke infrastrukture i u trenutku nesreće obavljala je svoj uobičajan posao. Srećom, radnici HŽ Infrastrukture koji su u tom trenutku radili na pruzi na vrijeme su upozoreni. Prometno osoblje HŽ Infrastrukture, kada su vidjeli da se teretni vlak nije zaustavio kolodvor Meja, radiodispečerskom vezom su javili našim djelatnicima na pruzi koji su se tako hitno sklonili sa pruge i izbjegli nesreću. Željeznički promet prema Rijeci je u prekidu i još se ne zna kada će biti otvoren. Trenutno smo izišli na teren da vidimo stanje, onda ćemo odrediti tehnologiju saniranja, odnosno uklanjanja ovih vagona koji su na pruzi trenutno. Koliko će to trajati, teren je dosta zahtjevan, sve je se u usjeku dogodilo, tako da vidjet ćemo. Osim prevrnute kompozicije, oštećen je i dobar dio željezničke pruge, kao i sustav električnog napajanja. Započela je nova faza radova na poboljšanju vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Rijeka, kao i radovi na izgradnji kružnog raskrižja kod nove bolnice. Zbog radova koji uključuju uzdužne prekope za instalacije i sanaciju kolnika, ulica Tome Strižića, na dijelu od raskrižja s ulicom Vjekoslava Dukića do raskrižja s ulicom Kačijak zatvorena je za sav promet, osim za vozila gradilišta i povremeno za potrebe stanara. U ulici Tome Strižića izvodi se polaganje sanitarnih, kanalizacijskih i vodovodnih cijevi od križanja Dukićeve ulice i ulice Tome Strižića prema ulici Kačijak, a u Dukićevoj ulici polaže se 280 metara sanitarne kanalizacije i novog vodovoda, od čega preostaje izvesti nekakvih 50 metara prema kampusu. Vrijednost investicije KDVIK-a iznosi 807 tisuća eura. Planirani rok završetka radova je kraj veljače, kada je i planirano završno asfaltiranje prometnica. Dio radova provodi i Energo u sklopu projekta obnove toplinarstva u Rijeci. Energo obnavlja cijelu distributivnu mrežu na istoku grada Rijeke. U tijeku su upravo radovi na toplovodu koji povezuje toplanu Gornja Vežica i toplanu Vojak. Jedan manji dio radova još preostao u ulici Tome Strižića. Mi imamo nešto manje radova tamo, znači ostaje samo radove na jednoj kompenzacijskoj lijeri, znači nekakvih 15-20 dana. No Energo s radovima nastavlja i u idućoj godini. Još ima dosta radova na ulici Franje Belulovića, Ratka Petrovića, mostu Svete Ane, na konkretno ovoj trasi, a zatim kreće trasa prema Donjoj Vežici. Na proljeće kreću radovi na obnovi postojećih toplovoda, to je skoro 4,7 km na istoku grada. Zatim nam preostaje još dio radova i na zapadu grada.
Na širem području oko kampusa i KBC-a privremena preregulacija prometa zbog radova koji se trenutno izvode na snazi će biti do kraja veljače. U tom periodu biti će izmijenjene i trase javnog gradskog prijevoza. Mi smo morali preregulirati prometovanje linija 1B, 77A, to su lokalne linije, te 25 i 26, to su županijske linije. Prilagodili smo se samoj situaciji na terenu. Ono što je možda mnogima najzanimljivije je da smo okrenuli prometovanje linije broj 7 u zankoru gore desno da ne bi skretala lijevo i da se ne bi radile kolone i dodatno pojačavale gužve u tom dijelu grada. Uspostavljeno je i 6 privremenih autobusnih stajališta, a o svim detaljima o prometovanju javnog gradskog prijevoza tijekom radova može se doznati na mrežnim stranicama Autotroleja. €20,000 iznos je kojim je Primorsko-goranska županija nagradila najbolje inovatore odabrane putem natječaja. Projekt je to koji se provodi od 1995. godine, a ove godine dodijeljeno 17 nagrada. Rangirane su prve tri inovacije i svaka inovacija je dobila po 2.500 €. Za druge tri rangirane inovacije svako je dobio po 1.700 € i za treće tri rangirane inovacije 1.200 €. Posebno se novčanim nagradama stimuliraju mladi inovatori do 30 godina, a donijete su odluke o županijskim nagradama i u tehničkoj kulturi. Primorsko-goranska županija s gotovo €90,000 pak pomaže sanirati štete nastale uslijed olujnog juga u studenom. Na javni poziv za prijavu šteta javili su se Cres i Opatija. Iako je u proračunu za izvanredno održavanje bilo osigurano €40,000, preraspodjelom sredstava osigurana su potrebna sredstva. Grad Cres podnio je zahtjev ukupno iznosu od 5.710,25 €, dok je grad Opatija podnio nešto veći zahtjev u iznosu od oko 83.000 €. Budući da su zahtjevi znatno premašivali naš iznos koji imamo osiguran u proračunu, morali smo rasporediti sukladno javnom pozivu na tri projekta. Prvi projekt je dakle projekt grada Cresa, sanacija štete na obalnoj šetnici Lungomare Svetoga Mikule. Drugi je isto grad Cres, šetnica u naselju Martišnica. Te treći grad Opatija, sanacija obalne šetnice Lungomare od Voloskog do Ike. Županija je imenovala članove novog povjerenstva za granice pomorskog dobra, jer je stupanjem na snagu novog zakona došlo do promjene u sastavu. Zamjenica župana najavila je posljednju ovogodišnju sjednicu županijske skupštine, na kojoj će biti prijedlog proračuna za 2024. godinu. Na pitanje hoće li proći, odgovorila je. Pa razgovara se, proračun je zaista dobar i nadamo se da će biti prihvatljiv većini u županijskoj skupštini. Sjednica županijske skupštine održat će se u četvrtak 14. prosinca. U Hrvatskoj stranci umirovljenika pripremaju se za predstojeću super izbornu godinu. Ako se ne nađe netko tko će u svoj program uvrstiti sve zahtjeve umirovljenika, HSU će na izbore izaći sam. Na iduće izbore, da me ne bi pitali, još nikome nismo rekli kako idemo. Mi se pripremamo da možemo ići sami. Mi u zadnje vrijeme znamo i pratimo situaciju i po našim izbornim jedinicama. Naš rejting je negdje između 3,5 i 4%. Prvi najvažniji zahtjev Hrvatske stranke umirovljenika i gorući problem članova je povećanje mirovine. 449 € je prosječna mirovina u odnosu na prosječnu plaću u Republici Hrvatskoj i to je zaista nedostatno za život, poglavito ako imate dva umirovljenika, žive od te jedne mirovine ovdje u Rijeci, pa oni zaista mogu samo preživljavati, ja bih rekao, od te mirovine. Još jedan značajan dio te mirovine umirovljenici potroše na lijekove. Cilj je povećanje mirovine na 58% u odnosu na prosječnu plaću, a da bi išli ususret tome, mirovina u Hrvatskoj mora rasti 3 do 5% godišnje. Sada je Hrvatska po visini mirovina na začelju europskih zemalja. Uz to HSU se zalaže za zakonski reguliranu 13. mirovinu. Vidite da je zapravo odluka na stolu da će se to riješiti ovih dana.
Neće to se zvati vjerojatno 13. mirovina, ali će biti nekakav dodatak koji će se godišnje davati umirovljenicima na njihovu mirovinu. Dobra je vijest da od sljedeće godine u zakon ulazi jedan HSU-ov prijedlog. Da sve žene koje su rodile imaju pravo 6 mjeseci za svako dijete staža mirovinskog bez obzira kada su rodile, jer nisu one bile krive što su ranije rodile prije donošenja ovog zakona. Evo, ta je nepravda ispravljena. Osim toga, HSU se zalaže da tako bude ispravljena i nepravda penalizacije za sve koji su prisilno otišli u mirovinu zbog gašenja ili prodaje tvrtki. Isto tako, nastavit će se zalaganje da se u zakon uvrsti obveza da sve zgrade s 3 ili više katova dobiju lift, te da se uvede umirovljenička kartica koja bi omogućila pogodnosti u plaćanju. Bio bi to korak k uvođenju besplatnog prijevoza autobusima, brodovima i vlakom. U galeriji HDLU-a Istre u Puli može se pogledati gostujuća izložba bosansko-hercegovačkih autora otvorena u sklopu međunarodne kulturne suradnje gradova Sarajeva i Pule. Izloženi radovi pripadaju oblasti primijenjene umjetnosti. Obzirom da mi imamo u Puli i školu primijenjene umjetnosti, to će za te mlade buduće autore ili buduće dizajnere ili biti od velike koristi. Naime, radi se o jednoj izložbi izbora nagrađenih radova unatrag 10 godina koje je proveo Kolegijum Artisticum iz Sarajeva. Selekciju radova potpisuju Amra Zulfi Karpašić, zamjenica u Komisiji za međunarodnu suradnju Gradskog vijeća grada Sarajeva, i Sanela Nuhanović, kustosica galerije Kolegijum Artisticum. Imamo priliku pogledati utilitarne predmete, dizajn plakata, skulpturu, nešto čak i likovnosti, onda fotografije. Tako da je to jedna ovako jako zanimljiva izložba i vrlo, vrlo vrijednih radova. Organizatori izložbe su grad Sarajevo, grad Pula, javna ustanova Kolegijum Artisticum Sarajevo, Udruženje likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti i dizajnera u Bosni i Hercegovini i Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Istre. Projekte HDLU-a Istre, međunarodna suradnja, provodi se već 3. godinu zaredom. Mi smo u toj prvoj fazi samo radili razmjenu sa autorima iz Republike Slovenije, konkretno iz grada Kranja. Ove godine smo to proširili uz potporu, naravno, grada Pule, Upravnog odjela za kulturu i turističke zajednice grada Pule. Tako da smo proširili tu suradnju i na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Izložba ostaje otvorena do 20. prosinca, a može se pogledati svakim radnim danom od 9 do 15 sati, a utorkom i petkom i od 17 do 19 sati. Ove srijede, 13. prosinca u 18 sati u Teatru Naranča, očekuje nas premijera još jedne zanimljive i originalne predstave za djecu U mojim snovima. Duhoviti je to komad za sve one koji su nekada sanjali nešto uobičajeno što je preraslo u nešto posve nepredvidljivo. U predstavi pratimo mladu djevojku koja zapada u najčudnije situacije. U mojim snovima je autorski projekt koji je nastajao kroz jedan duži period uz pomoć nekoliko ljudi, ali ovdje bih istaknula Tihanu Strmečki i Airo Seidensteina kao glavne pomagače u režijsko-dramaturškoj klaunovskoj funkciji i mene kao izvođačice. Dakle, radi se o jednoj priči bez teksta jedne djevojke, Mare, koja sanja čudne snove, neobične snove. Predstava spada u kategoriju suvremenog cirkusa.
Suvremeni cirkus obuhvaća uglavnom neku vještinu i uz to još u neku kazališnu sferu dramaturgije, režije, izvedbe. Dakle, izmiče se iz prostora šatora i tih putujućih cirkusa i već nekako je debelo zakoračio u kazališne prostore. Matoković u predstavi utjelovljuje lik imena Mara di Klaun. Mislim da se tu još traži malo kao neko to drugo ime. Trenutno je ono Mara di Klaun, koja je i u ovoj predstavi zapravo u mojim snovima. Ali ja mislim da negdje kad zaroniš u sebe, bilo to, evo, Zluradu smo spominjali, bilo to Mimi iz Šesta noć prosinca, sve su to negdje kreativna rješenja koja proizlaze iz ljudskosti. Ulaznice za predstavu U mojim snovima dostupne su online na službenoj stranici Teatra Naranča, a isto tako i u njihovom uredu u Dječjem kreativnom centru radnim danima od 10 do 12 sati ili sat vremena prije predstave. Neočekivano, neobjašnjivo pa pomalo i šokantno, Rijeka je svoj prvi poraz od kraja kolovoza doživjela od Slaven Belupa i to sa 4 pogotka u vlastitoj mreži na Rujevici. Greška na grešku, pogotovo se ne mogu oteti dojmu drugi i četvrti gol, jednostavno to su greške koje se ne mogu dogoditi. Njihov golman Sušak obrani za loptu Fruka iz voleja i onda mi iz duge lopte od golmana dobijemo gol. Na tom nivou to se ne bi smjelo događati. Preuzeo je trener odgovornost na sebe u cilju da zaštiti mladu riječku momčad. Kad je jednostavno ovakav rezultat, ko je kriv, trener je kriv. Jednostavno, pa izgubit ćemo ih još 100 i dobit ćemo ih još 100. Ali jednostavno mislim da ovi igrači i ova mladost zaslužuje podršku. Izgubili smo utakmicu. Šta onda? Ko je kriv? Ja sam kriv. Gotovo. Pognute glave, tako su bijeli napustili travnjak pred više od 5000 svojih navijača, a utješne pogotke postigli su Ivanović i Obregon. Stvarno nemam nikom ništa zamjeriti, ali mi nije jasno da jednostavno pred ovakvom publikom ne napravimo bar na kraju 4 starta, 2 crvena kartona, pa jednostavno niko ti ne može ništa reći. Ovako jednostavno se onda neki vuku repove, ali kad se sve zbroji i oduzme, ljudi su zabili 4 gola, mi smo možda imali nešto više, ma ko vas to pita. Znači, zaslužena pobjeda Slaven Belupa. Griješili su svi, i najiskusniji i najmlađi, no trener je ipak izdvojio jedinu svjetlu točku u ekipi. Jedini kojem jednostavno moram to reći, znači žao mi radi Hođe, stvarno danas je čovjek ostavio srce na terenu i jedini je dobio, po meni dobio prolaznu ocjenu. U subotu je na rasporedu zadnja utakmica polusezone. Na Rujevicu stiže Rudeš, protiv kojega će Rijeka igrati i u četvrtfinalu kupa, ali u gostima u veljači.